Bravo! Tako je zvučala Luka Rijeka dok se u njoj nešto radilo. Nažalost, tako stvari više ne stoje. Ova skladba se zove Žrtve brodogradilišta, iako nam se čini da su danas brodogradilišta žrtve. Zahvaljujemo se puno, naravno se da ste uživali, ali to je bio samo početak. Bili su to Denis Razumović, Raz, Zoran Majstorović i Rajko Ergić. Dragi naši, dobrodošli na 19. dodjelu statusa 2015. Buonasera, signore e signori, willkommen in under beautiful, schöne Stadt an der Welt. Ja, dobro pričam njemački. Odlično ti ide. A naravno, ako ima još nekih stranih govornika, welcome, bienvenue za Francuze, fogato tažil, tako nešto, ima Mađara ovdje. Donijeli smo žicu za slučaj da se osjećaju kao doma, jasno. I jasno, dobrodošli svi naši koji ste pozvani ovdje na ovu završnu priredbu dodjele nagrade status 2015. godine. Dakle, nagrađujemo oni koji su najbolje svirali od 2014. Nagrada jasno? Za vrhunsko umijeće i vještinu sviranja, kao što je rekla Aleksandra. Malo ćete nam se ispričati, odnosno ispričat ćete nas, što nas možda još malo tremica drži, ali ja sam uvjeren da će to proći do kraja ove dodjele. Nas ovdje pozvali, mi smo vam Sovice, inače studentski radio, ali nismo mi ovdje glavni. Glavna je Hrvatska glazbena unija koja je organizirala i priredila nagradu i zbog toga ćemo za početak pozvati jasno predsjednika Hrvatske glazbene unije da nas pozdravi i pozivamo gospodina Nikšu Bratoša. Ja vas pozdravljam u ime predsjedništva Hrvatske glazbene unije. Naime, dobrodošli na ovo, kako su oni lijepo rekli, 19. dodjelu nagrade status, dakle nagrade za vrhunsko umijeće sviranja i vještinu, jeli. Da bi se uopće došlo do umijeća i vještine, ono što je nužno potrebno su prije svega nekakav talent, poslije toga jedna solidna količina rada i upornosti. Oduvijek su talentirani ljudi znali cijeniti talentirane, pogotovo oni koji su ostvarili neki vrhunski rezultat su znali cijeniti one koji su takav sličan ostvarili. Upravo time vođeni smo ove godine odlučili da o nagrađenima ovaj put odlučuju upravo takvi. Dakle, neki elitni glazbenici koji su već prije toga sami višestruki ili jednostruki, ali ipak dobitnici nagrade status, ljudi koji imaju iskustva i u procjeni glazbenika i koji znaju kakav je to kruh i koliko je svega onog malo prije nabrojanog potrebno da se ostvari nekakav rezultat. Dakle, što reći više, čestitam onima koji to večeras dobiju i koji su to sasvim sigurno zaslužili. Zahvaljujem gradu Rijeci i Riječkoj podružnici na svemu kako nas lijepo goste ovih zadnjih godina. Čestitke za sve naše ovogodišnje dobitnike i neka još dugo i dugo traju. Hvala lijepo predsjedniku Hrvatske glazbene unije, do predsjednicima i našim nagrađenima.
Mi ćemo pročitati dakle dobitnike ove tri najavljene kategorije. Ja bih prepustio dakle da prvi ipak najtrofejniji basista u Hrvatskoj, zapravo 10 statusa, to nema nitko. Evo ga, čast mi je najaviti prvu nagradu. Dobitnik u kategoriji broj 1, zabavna pop, rock i urbana glazba, električna i akustična gitara je Ivan Mihaljević Miha. Čestitamo. Čestitke dobitniku. Izvolite, izvolite. Hvala vam puno. Hvala HGU i žiriju koji mi je dodijelio ovu veliku čast. Hvala svima koji su me podržavali, mojim roditeljima, mom bendu, mojoj curi. I eto. Eto, to smo tako naštimali da meni ipak pripadne ta čast da uručim nagradu u kategoriji pop rock urbane glazbe za bas gitaru. To je moj mlađi kolega, dakle ovogodišnji dobitnik nagrade status, Martin Petračić. Čestitam, Martine. Pa evo, dobro večer svima. Nisam nešto vješt govornik, ali možda je isprano, ali hvala svima koji su podržali, hvala svima koji su došli i lijepi pozdrav. Evo idemo dalje, kategorija broj 3, zabavna pop, rock i urbana glazba, klavijature. Dobitnik je Branimir Jovanovac, Bani. Čestitamo. Bani, svaka čast, ajde da te zagrijem. Moj životni ciklus vezan uz muziku nije s one strane, nego, to jest u stvari s one strane odgledala, jer se ja bavim glazbenom produkcijom, u stvari pokušavam se baviti i nikako ne dobim nagradu nikakvu tamo, nego ovako. Hvala mom bendu, prvo, jer je ovo, vjerojatno je moj bend. U stvari najveći razlog da sam ja dobio razlog ovu nagradu je moj bend Opća opasnost, hvala im puno. Hvala bendu, hvala svim kolegama koji su glasali. We'll be right back.
dovoljno krupnim slovima da vidim. Dakle, ja sam svirao sa Damirom Dičićem i drago mi je da Elvis to predaje, jer Elvis doslovno nasljednik Damira Dičića. A ja ću čitati naše drage kolege pohaže. Dakle, za kategoriju broj 1, zašto saksofon broj 1? Ali odličan je. Dakle, jazz glazba, saksofon, dobitnik je Vojkan Josić. Pravi dobitnik. E sad, opet ništa ne otvara. Pazi, nema otvaranja, sve ono. Sve. To je Rijeka, to samo Rijeka zna napraviti. Da čak i ja znam ove. Aha. Jadranka Čuvrić. Nagrada status 2014. Kategorija broj 2. Na to on neće pristati da je to broj 2. Jer ne može truba biti broj 2, ali sad je tako. Dobitnik je Davor Križić. Opet jedan pravi dobitnik. I od srca ga pozdravljam. Dragi Davor. Evo. Nagrada za demonstraciju sile i kreativnosti na nedužnom glazbenom instrumentu, žičanom, šestožičanom. A ove godine u kategoriji broj 3 za jazz glazbu, nagrada Damir Dičić, naravno riječ o električnoj gitari, a velika mi je čast nagradu predati svom imenjaku Elvisu Penavi. Thank you.
kategoriji broj 4, zabavna pop, rock i urbana glazba, kategorija Bubnjevi, dobitnik je Marko Duvnjak. Čestitke. U svakom slučaju nisam se nadao ovome, definitivno. Hvala kolegama, hvala Glazbenoj uniji, žiriju. Evo, nadam se da ćete se svi dalje lijepo zabaviti ovdje kao što se i zabavljamo do sada. Ništa, uživajte, hvala lijepo. Kategorija broj 5, puhača glazbala, dobitnik je Ivica Premelić. Bog svima prvo, evo isto koji Marko, stvarno se nisam nadao ovoj nagradi. Želim se zahvaliti svima vama koji ste tu, želim čestitati dečkima iz kategorije moje. Hvala bendu koji je došao sa mnom tu odsvirat pjesmu koju ste čuli prije nekih pola sata i uživajte. Kategorija broj 6, zabavna pop, rock i urbana glazba, ostala glazbala. I tu sad imamo jedno iznenađenje, a to je prva dama, to je Sanja Vrančić na mandolini. Poslije nje Marko First na violini. Evo jedne dame među samim muškarcima. Koliko smo 12 nagrada podijelili, ona je prva dama. Čestitke dobitnicima, evo možete se fotkati ovdje ispred. To your beauty with a burning violin. Dance me through the panic till I'm gathered safely in. Lift me like an olive branch and be my home, my dove. Dance me through the curtains that our kisses ever turn.
tent of shelter now, but every thread is torn. Dance me to the end. Touch me with your naked hand, or touch me with your glue. Nurse me to the end. Oh, love. Kategorija narodna etno glazba, tambura. Dobitnik je Krunoslav Dražić. Dobar večer svima. Vrlo kratko, evo, čast je biti ovdje među svima vama vrhunskim priznatim glazbenicima. Ja bih se zahvalio kratko svojim kolegama na nominaciji i na kraju stručnom žiriju Hrvatske glazbene unije, koji je dodijelio priznanje, tim je ono za mene još vrijednije. Hvala svima. Dobro večer, drago mi je da vas vidim u ovako velikom broju. Pošao glazbena nagrada namima samima, ako nećemo sami sebi pljeskat, ne znam ko će. Da pročitam ko je dobitnik nagrade u kategoriji narodna i etno glazba, ostala glazbala. Dobitnik nagrade je Marijan Krajina, harmonika. Evo, pripala mi je ta čast da se najiskrenije zahvalim Hrvatskoj glazbenoj uniji koja mi je, evo, dodijelila nagradu za vrhunsko umijeće i vještinu sviranja. Htio bih se zahvaliti kolegama koji su me nominirali. Za mene je to bilo, moram priznati, iznenađenje. A isto tako htio bih se zahvaliti ocjenjivačkoj komisiji vrhunskih glazbenika i stručnjaka koji su donijeli odluku da me se nominira. U mojoj kategoriji bilo je još puno glazbenika koji su vrhunski i odlično su odradili svoj posao, ali evo, večeras se pripala meni čast da budem nominiran.
Kategorija broj 4, jazz glazba klavir. Dobitnik je Jozef Joe Kaplovic. Dobar večer svima, za mene to je veliki čast, puno hvala HGU i svima. Lijepo pozdrav, hvala, od srca. Kategorija broj 5, kontrabas, bas, gitara, jazz kategorija. Dobitnik je Zvonimir Šestak. Hvala svima. Jako mi je drago da u kategoriji broj 6, jazz glazba bubnjevi, dobitnik je Janko Novoselić. Hvala svima, hvala HGU, hvala muzičarima koji me zovu na svirke. Zbog njih sam ovo dobio, hvala lijepo. E, sad se možete slikati. Oh,
Thank you.
Znači u kategoriji broj 7 za jazz glazbu trombon dijelimo status. Dobitnik je Luka Žužić. Čestitke. Voli reći par riječi. Htio bih se zahvaliti Hrvatskoj glazbenoj uniji i svim muzičarima koji su me podržali. Nadam se puno dobrih svirki u budućnosti. Hvala. Kategorija broj 8, jazz glazba, ostala glazba, dobitnik je Joseph Joe Kaplović, tuba. Yes, neće se bušat, neće. Imamo sad još jednu, je tako, posebnu kategoriju, dakle, nekakvu dobitnicu, da, da. Dakle, radi se o Bruni Matić, koja svira, nećete vjerovat, bubnjeve. Pa jedan aplauz. Čestitke, još. Još jedna dama, i to mlada. Mlada Nada Džeza. Hvala, ova posebna nagrada. Onda se moram posebno i zahvaliti HGU. Htjela bih se zahvaliti još i svojim roditeljima, kolegama, glazbenicima koji su me podržavali i savjetovali, i svojim profesorima. Sigurno dio ove nagrade ide i svima njima. I pa ništa, nemojte misliti sad da ću se opustiti, ne. Sutra se vraćam u Graz i nastavljam vježbat. Hvala. Što ste došli. Arrivederci!